Nakon što smo prije 2 mjeseca otkrili kako se mulj zagrebačkog pročistača otpadnih voda nelegalno odlaže na međimurskim poljima, danas otkrivamo novi skandal. Kako je deponiranje u Međimurje zaustavljeno, zagrebački pročistač više nema gdje primati otpad, pa su ga počeli odlagati na pristupne ceste u istočnom dijelu Zagreba. Sve je to danas iz zraka snimila RTL-ova ekipa predvođena Goranom Latkovićem. Pristupna cesta u zagrebačkim otpadnim vodama trebala bi služiti za prolaz, a ne za odlaganje mulja iz pročistača. Ovdje se čak ne trude niti prikriti što rade. Mulj se već vidi sa pristupne ceste, a prema mojim informacijama u pročistaču ga ima oko 10.000 tona. I sve se to nalazi 2 km zračne linije od prvih kuća. Ne bi trebalo da se smijede, jer tu ima puno i djece i naseljenika i stari i svašta tudek imade. I nek to Bandić pravi kod sebe. Jel vas ljuti to da sad eto imate taj mulj blizu kuće? Pa ljuti me, kako me ne vidi. Gledao sam na televiziji to, samo nisam baš puno obraćao pažnju na to. U pročistač dolaze sve otpadne vode iz domaćinstava, industrije, bolnica. Kad se one pročiste, ostaje mulj koji se trenutno skladišti na ovom mjestu u zagrebačkim otpadnim vodama. Jutro smo snimili bager kako odlaže taj mulj na spomenutu pristupnu cestu. Zašto je to tako? Više nemaju mjesta na skladištu i pucaju po šavovima. Sve je krenulo još prije 2 mjeseca. 1. prosinca 2017. godine prvi smo objavili kako se taj mulj nelegalno odvozi na međimurska polja. Tvrtka Girk Kalun iz Drniša imala je potpisan ugovor s gradom Zagrebom za odvoz i zbrinjavanje mulja. Trebali su ga spaliti u Drnišu, ali dobar dio su nelegalno odvezli u Međimurje. Za posao s gradom trebali su zaraditi 50 milijuna kuna. 8. prosinca ostali su bez dozvole za gospodarenjem otpadom, pa više nisu mogli nastaviti odvoziti taj mulj. Našu priču potvrdila je inspekcija Ministarstva zaštite okoliša koja je kaznila tvrtku zbog nelegalnog odvoženja mulja sa 150.000 kuna i 150.000 kuna za svaku od 3 odgovorne osobe. Kažnjeni su podnijeli žalbe, pa se cijela priča sada nalazi na Prekršajnom sudu u Kninu. Idemo do Zagrebačkog gradskog poglavarstva gdje nas čeka Goran Latković. Goran, evo, od početka pratiš ovu priču, vidimo da nitko 2 mjeseca ne odvozi taj mulj. Kako grad planira riješiti ovaj problem? Tomislave, kada sam još prije 2 mjeseca razotkrio ovu priču u gradu Zagrebu, su mi rekli kako će s tvrtkom Girk Kalun iz Drniša poništiti zapravo taj ugovor koji imaju o odvozu mulja i raspisati novi javni natječaj. Danas kažu kako ipak neće raspisati novi natječaj jer bi to, kako kažu, predugo trajalo, pa će tako tvrtka Girk Kalun iz Drniša i dalje nastaviti raditi za grad Zagreb, ali s podizvođačem koji ima sve potrebne dozvole. Ono što zapravo mene zanima u cijeloj ovoj priči, kako je moguće da u gradu Zagrebu i dalje imaju povjerenja u tvrtku koja je poslovala tako kako je poslovala. Dakle, vidjeli smo kako su radili u prilogu prije ovog javljanja i još k tome ostali su bez svih potrebnih dozvola i ponovno će im ponuditi posao vrijedan 50 milijuna kuna. To sam pitanje postavio i pročelnici gradskog ureda za gospodarstvo, poslušajmo što je ona rekla. Da li su negdje u proceduri pogriješili što se tiče suglasnosti ministarstva, odnosno vlasnici polja, da li to nisu imali, to je nešto drugo. O tome će se brinuti inspekcija. Ali ni ta firma nije također imala dozvolu da bi taj otpad vozila, odnosno mulj vozila tamo. Kad se vozi mulj na poljoprivredna polja, onda vam treba dozvolu da ima poljoprivrednik koji je vlasnik tog zemljišta i s njim se sklapaju ugovori. Tvrtka Girk Kalun je imala dozvolu za gospodarenjem otpadom i dozvolu koja je zapravo dozvoljavala spaljivanje tog mulja sa vapnom u spalionici. Međutim, oni su to predali tvrtki iz Varaždina koja je to vozila bez ikakve dozvole gore. Vi kažete da trebaju imati poljoprivrednici tu dozvolu, međutim niti firma iz Varaždina koju su oni predali taj mulj nije zapravo smjela to voziti gore, nisu imali nikakvu dozvolu za gospodarenjem otpadom. Zbog toga moje pitanje je kako možete imati povjerenje i dalje u njih. Ja nisam ulazila u sam proces kojoj su firma Carbo Split je inače ta koja je primala otpad za vožnju, ne znam ni za jednu drugu, i naši svi dokumenti pokazuju da je to ta bila firma koja nama se na natječaju skupa sa njima javila. Ne znam za to, jednostavno ne uplićem se u taj dio. Naš posao s njima je završen u onom trenutku kad oni preuzmu mulj. Ako su radili nešto i negdje pogriješili, tu je inspekcija, ona će im propisati za to kazne. Prema mojim informacijama u zagrebačkim otpadnim vodama se sada nalazi oko 10.000 tona tog mulja, s obzirom da se to nije vozilo, i isto tako oni su taj mulj, dio tog mulja počeli odlagati na pristupnu cestu jer više očito nemaju mjesta na skladištu. Kako gledate na to da se to sada odlaže na pristupnu cestu?
Da, na zagrebačkim otpadnim vodama je uskladišteno 410.000 tona mulja i upravo je to ono što sam malo prije spomenula, da je gradonačelnik pokrenuo to da mi to riješimo sami. Mi nećemo više čekati ni EU fondove, ni akcijske planove, niti bilo što. Ovo za sada nije po pravilima da to na pristupnu cestu ostave. Pristupna cesta je asfaltirana i za 10-ak dana mislim da ne bi trebao biti problem da se to, ne znam, evo, mogli bi obići druge gradove pa pogledajte na koji način oni to pohranjuju. Zbog ovog mulja koji se sada skladišti na toj pristupnoj cesti kontaktirao sam i tvrtku Zagrebačke otpadne vode. Oni pak cijelu priču prebacuju na grad Zagreb jer kažu da je zapravo grad Zagreb za to sve nadležan, ali napominju kako oni posluju prema svim zakonima i propisima. Hvala ti lijepa, naš Goran Latković dalje prati ovu priču sa muljem zagrebačkog pročišćivača voda.